Poštovani gledatelji, srdečan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV. U Solinu je održana izborna skupština zajednice utemeljitelja HDZ-a dr. Franjo Tuđman Splitsko-dalmatinske županije. Skupštini su prisustvovali i čelnici Hrvatske demokratske zajednice Splitsko-dalmatinske županije, kao i predsjednik zajednice utemeljitelja HDZ-a dr. Franjo Tuđman, koji je ujedno i izaslanik predsjednika Hrvatske demokratske zajednice Andreja Plenkovića. Zajednica utemeljitelja HDZ-a je zasebna organizacijska cjelina koja okuplja članove Hrvatske demokratske zajednice iz razdoblja osnivanja izgradnje stranke do 20. travnja 1990. godine, koji žele pridonositi očuvanju jedinstva Hrvatske demokratske zajednice i jačanju njezine društvene uloge na izvornim principima utemeljitelja prvog predsjednika HDZ-a dr. Franje Tuđmana. U Solinu su se na izbornoj skupštini okupili članovi zajednice utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice dr. Franjo Tuđman, ali i čelnici HDZ-a Splitsko-dalmatinske županije. Ovdje su danas nazočni ne samo oni koji su temeljili HDZ na nivou Splitsko-dalmatinske županije, nego i po svim gradskim i općinskim organizacijama HDZ-a koji se od 90. i 91. godina utemeljivao po cijeloj našoj županiji. Danas je izborna skupština gdje će se birati predsjednik zajednice utemeljitelja HDZ-a Splitsko-dalmatinske županije, kao što će se birati izaslanici za centralni sabor u Zagrebu i naravno sva ona ostala tijela, nadzorni odbor, predsjedništvo i sva ona ostala tijela koja idu pri samoj izbornoj skupštini. Prije svega jako je važno da se ne zaboravi lik i djelo dr. Franje Tuđmana. Ono jeste zaista zlatnim slovima upisano u hrvatsku povijest. To je uostalom tvorac moderne hrvatske države, a oni koji nose danas njegovo ime, utemeljitelji HDZ-a dr. Franjo Tuđman, uistinu najbolje znaju cijeniti, jer oni su njegovi suvremenici, oni su s njim radili, oni su na neki način s njim donosili odluke i sudjelovali u stvaranju Republike Hrvatske. Članovi zajednice utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice dr. Franjo Tuđman sudjeluju u radu stranke izravno sukladno programskim aktivnostima te putem svojih predstavnika u tijelima stranke. Na izbornoj skupštini u Solinu prisustvovao između ostalih izaslanik predsjednika HDZ-a Andreja Plenkovića, gospodin Mario Kapulica, koji je ujedno i predsjednik zajednice utemeljitelja HDZ-a dr. Franjo Tuđman. Ovo je nešto najbliže onome čime je HDZ krenuo. To su ljudi sa početka stvaranja HDZ-a, početka stvaranja Hrvatske države, to su dva procesa koja su praktički išli paralelno. To su vrlo važni ljudi i ključni pojedinci i danas u Hrvatskoj demokratskoj zajednici koji sudjeluju u svim njenim aktivnostima i koji također imaju neke svoje zajedničke interese i danas ćemo na ovoj županijskoj skupštini izabrati njihovo vodstvo. Koliko je bitan taj izbor za neki rast stranke općenito? Dakle, mi imamo ove organizacije u svim županijama i naravno na nacionalnoj razini. Rekao sam već, dakle, utemeljitelji, vidjeli ste i rezultate Hrvatske demokratske zajednice na prošlim lokalnim izborima. Oni su vrlo blizu onim rezultatima koje je HDZ ostvarivao sredinom 90. godina. A ovi ljudi su za to zaslužni. Dakle, oni su sudjelovali u svim tim aktivnostima. To su ljudi koji imaju političko iskustvo, imaju iskustvo rada sa prvim hrvatskim predsjednikom i njihovo mišljenje, njihov doprinos je nezamjenjiv. Za predsjednika županijskog odbora zajednice utemeljitelja HDZ-a dr. Franjo Tuđman Splitsko-dalmatinske županije izabran je Ivica Tafra, koji je dobio najveći broj glasova za županijski odbor. Do predsjednici su Živko Nenadić, Ante Dolić, Ivan Mršić i Veseljko Andromak, dok je za tajnika izabran Dražen Nikolić, a za rizničara Božo Sinčić. Policijska uprava Splitsko-dalmatinska i ove godine nastavlja s projektom Međunarodna policijska suradnja policije u odori. Tom prilikom u policijskoj upravi Splitsko-dalmatinskoj predstavljeni su strani policijski službenici iz europskih zemalja koji će u sklopu tog projekta i ove godine djelovati u Dalmaciji, a sve s ciljem ugodnijeg boravka i postizanja većeg osjećaja sigurnosti stranih gostiju. Projekt Međunarodna policijska suradnja policije u odori u sklopu projekta Sigurna turistička sezona na području policijske uprave Splitsko-dalmatinske kontinuirano se provodi od 2009. godine. U sklopu ovog projekta strani policijski službenici tijekom ljeta borave na području policijske uprave Splitsko-dalmatinske gdje obavljaju službu zajedno s hrvatskim policijskim službenicima. Na području Splitsko-dalmatinske policijske uprave boravit će 20 stranih policijskih službenika iz 7 država.
Njihovo vrijeme angažiranja je počelo s 1. srpnjem, završit će 31. kolovozom. Radi se o dugogodišnjoj policijskoj suradnji, imamo iznimno pozitivna iskustva iz dosadašnjeg angažmana na našem području koji je dugogodišnji. Želimo istaknuti da će na nacionalnoj razini biti 72 policijska službenika iz 20 zemalja, znači policijska uprava Splitsko-dalmatinska je najzastupljenija u onom dijelu angažiranja stranih službenika. Bitno je istaknuti i ovu činjenicu da njihov angažman nije uvjetovan samo policijskim postajama gdje rade, nego je angažman uvjetovan i podacima o njihovim boravku i kod svih drugih žurnih službi. Biće dostupni na cijelom našem području i ja vjerujem da će to biti od bitne koristi onima kojima treba bude pomoć. U policijskoj upravi Splitsko-dalmatinskoj na konferenciji za medije tako su predstavljeni policijski službenici iz Češke, Slovačke, Poljske, Njemačke, Italije te susjedne Bosne i Hercegovine. Tijekom srpnja u policijsku upravu Splitsko-dalmatinskoj doći će i policijski službenici iz Francuske. Ovo je Češkoj Republici i meni 10. jubilejna suradnja u ovoj turističkoj sigurnosnoj sezoni, kako se projekat zove. A to je u stvari jedan znak dobre suradnje, dobrih oglasa kako naših državljanina, turista koji su ovdje boravili tokom turističkih sezona u prethodnim godina i kojima smo pružali pomoć, a ujedno i dobrih pozitivnih oglasa sa strana vaših građana, tako da zbog toga nastavljamo u toj suradnji i ove 10. godine. Evo, mi ćemo se potruditi da i ovu godinu odradimo svoj posao kako treba, da bi mogli u narednim godinama da opet surađujemo, jer pretpostavljam da će ipak Jadransko more i u budućim godinama biti veoma tradicionalna turistička destinacija naših turista iz Češke Republike. Strani policijski službenici službu će obavljati na području grada Splita, policijske postaje Makarska, Omiš i Trogir, zatim na području postaje pomorske policije Split te postaje aerodromske policije Resnik. Strani policijski službenici službu će obavljati u službenoj policijskoj odori države iz koje dolaze bez naoružanja u zajedničkim ophodnjama s hrvatskim policijskim službenicima. U Njemačkoj sam šef smjene na aerodromu u Münchenu i ovdje sam zaposlen za 2 mjeseca u zračnoj luci u Split, pa Presnik. Baš mi je drago da smijem opet biti dio projekta, jer prošle godine nismo bili ovdje. Aerodrom za nas je važno, je puno turista dolazi avionom sad i tam mislimo da tam ima najviše problema. Nadam se da mogu riješiti ove probleme. Za vrijeme boravka ćemo biti dostupni slovačkim turistima u svim mjestima za slučaj potrebe, jer se krećemo u spratnju hrvatskih policajaca. Također smo angažirani po traženju žurnih službi koje imaju naše brojeve. Službu ćemo obavljati u odori bez naoružanja i ophodnju ćemo odlaziti s hrvatskim policajcima sa zadaćom ostvarivanja direktnog kontakta sa slovačkim državljanima u vašoj zemlji. Također ćemo službu vršiti i pomoću naših službenih kola. Uloga stranih policijskih službenika na području policijske uprave Splitsko-dalmatinske za vrijeme trajanja turističke sezone je ostvarivanje što bolje komunikacije između hrvatske policije i stranih državljana s ciljem ugodnijeg boravka i postizanja većeg osjećaja sigurnosti stranih gostiju. Voditeljica Zadarskog plesnog ansambla Sanja Petrovski plesnom predstavom proslavila je 40 godina svog plesnog i koreografskog stvaralaštva. Predstava pod nazivom Noć i koreofrenija mogla se pogledati u sklopu 23. Zadarskog kazališnog ljeta. Četrdeset godina umjetničkog rada u jednoj predstavi. Noć i koreofrenija, plesna je drama u kojoj se autorica Sanja Petrovski dotakla 40 godina svog plesnog i pedagoškog rada. Autorica se ovom prilikom fokusirala na principe izvođenja temeljene na elementima govora i pokreta, te na njihovom odnosu. Gledaj u jednu točku. Jednu točku. Glava, zadnja, ma radite šta hoćete. Predstavi se radi o procesu nastanka predstave, o tome zapravo intimnom, mom intimnom procesu kako nastaje predstava, koje su moje dileme,
o čemu razmišljam, što me koči, što me nadahnjuje, kako to izgleda recimo raditi kroz godine i godine, kako to izgleda sa 40 godina napraviti neku predstavu. 40 godina zapravo je na neki način jedna zanimljiv broj, broj pročišćenja. 40 godina je bio u pustini, sve tako zajedno. 40 godina zanimljiv broj, znači nakon toliko godina pročišćavanja dolazimo do jedne plesne predstave koja nije toliko atraktivna, ali je meni jako draga jer sam se bavila sobom, procesom nastajanja, bavila sam se predstavom. Scenski elementi su razrađeni kroz improvizaciju i rad sa asocijacijama, a predstava tematizira stvaralački proces i njegov razvoj kroz vrijeme i prostor. U predstavi sudjeluju mladi i stari, nekako se više bavim tim temama. To su cure iz plesne škole, zapravo Srednje škole suvremenog plesa Blagoje Bersa, moji pomoćnici, i djevojke iz Zadarskog plesnog ansambla i nas tri malo starije, Marija Šarić-Ban, Silvana Čeko-Jurišić, koji su mi dosta, do sada stvarno pomagali u poslu, i ja. Tako da ćemo mi taj naš svijet iskustva, svijet koji je malo eto, odmakao od ovog mladog svijeta, prikazati u nekakvom i kontrastu, a opet i nekakvoj povezanosti. Nematerijalni i materijalni ostaci nakon izvođenja predstave se transformiraju i upisani u tjelesnu memoriju za svakog sudionika imaju drugačije značenje. U predstavi su svi izvođači ujedno i koreografi koji su pomogli svojom imaginacijom obogatiti ovaj projekt i dovesti ga do kraja. Za sljedeću godinu imam jednu zanimljivu, već sam radila po nekom tekstu iz Tkonskog zbornika, to su bile tri Marije Hojehu u Donatu, a sad bismo radili opet na motiv glagoljice, ali na temu žena. Zapravo žene su u 15. 16. stoljeću bile malo drugačije gledane nego danas, tako da ćemo mi malo o tom poimanju žena u srednjem vijeku, pisano na glagoljici, iznijeti u našem svetom Donatu. Osim članica Zadarskog plesnog ansambla, u predstavi su sudjelovale i učenice Srednje škole suvremenog plesa Blagoje Bersa iz Zadra, te kostimografkinja Marija Šarić-Ban, te Silvana Čeko-Jurišić, modna dizajnerica i psihoterapeut. S obzirom da se radi o iznimnoj plesnoj drami, predstava je ovo koju svakako treba pogledati. Koncertom Džibonija započeo je 57. Splitski festival, a drugi dan festivala bio je rezerviran za dodjelu nagrade za hit godine Cesarica. Riječ je o priznanju kojim publika glasovanjem izabire najpopularniju i najuspješniju pjesmu objavljenu u izbornoj godini. Među 40 konkurenata za hit godine nalazile su se pjesme Masima, Nine Badrić, Olivera, Magazina, Parnog Valjka, Petra Graše, Jinxa i mnogih drugih, a konačnu odluku donijela je publika svojim glasovima. Protekla dva mjeseca publika je birala između 40 najizvođenijih pjesama iz prošle godine, a zatim je na drugoj večeri 57. Splitskog festivala na splitskim prokurativama održana svečana završnica glazbene nagrade Cesarica, na kojoj je nastupilo 12 finalista. Pjesma Dani i godine Nine Badrić proglašena je hitom godine te dobila prvu nagradu publike Cesarica. Tu pjesmu publika jako voli, to je ono, to je činjenica i to je jednostavno istina. Od kad se pojavila, od prvog dana je za u roku od 4 dana zavladala radijskim eterom. Ne samo radijskim eterom, nego je zaživjela najbrže od svih pjesama u mojoj karijeri u srcima publike. Već su je nakon ono, četvrtog nastupa počeli tražiti, počeli pjevati. Ima u godinu dana i nešto preko 11 miliona view-a na YouTube-u, tako da jednostavno, to je sve rečeno, publika je ta koja nju nosi. I ono što sam rekla, večera sigurno sam će trajati duže nego ja. To je ta neka Cesarica moja ono u karijeri i zaista pjesma koja ima svu ljubav publike. Prva dobitnica Cesarice dobila je uz glavnu nagradu i nagradu za radijski hit godine. Zadovoljstvo nije mogla sakriti. Imamo Cesaricu! Bitno mi je, najvažnije mi je ono glas publike. Ovo je već treća nagrada koja je pjesma Dani godine u prošloj ovoj godini dobila upravo po glasovima slušatelja. Prva nagrada je bila po glasovima slušatelja za hit godine, za pjesmu godine. I evo ovo je već treća nagrada Cesarica gdje su upravo slušatelji ovaj najviše tražili pjesmu Dani godine. Presretna sam.
Hit autorima proglašeni su Vjekoslava i Tonči Huljić. Ne lovi mi srce, pjesma o izvedbi Maje Šuput, internetski hit godine, a u kategoriji tamburaške glazbe pobjedu je odnijela Zadnja želja Miroslava Škore, koji je tako u svoje ruke uzeo i Cesaricu. A nije više u mojim rukama, dao sam je autoru. Mislim da je on puno zaslužniji za pjesmu. On ju je napravio, ali znate, ima to jedno malo prokletstvo sitnih slova, kako da vam velim. I uspričani to najbolje znaju, recimo Oliver isplovi sa brodom, a onda Gazdenko Runjić pokojni gleda s obale. Ja smatram da trebamo podijeliti to na neki način i on je sigurno jako, jako zaslužan što sam ja bio u šansi uopće pjevati tu pjesmu. Da ona nije dobra, ne bi ona dobacila tako daleko. Jel? Jako sam uzbuđen i ovo je, ja se nadam, početak moje karijere gdje ću ja zasigurno da me neko malo još podrži i pogura ostvariti vrlo značajne rezultate. Nadam se. Ne znam, uzbuđen sam i kao da sam nosio štafetu. Jel? Nagrađeni za hit godine pop glazbe su Pravila igre za pjesmu Zagrli me, dok Klapa Rišpet ima hit godine klapske glazbe. U rock kategoriji nagrade dobio Parni valjak, dok je u kategoriji zabavne glazbe nagrađen Željko Bebek za pjesmu Ja po kafanama. Uvijek je lijepo kad dobiješ neko priznanje. Pa preko aplauza, preko poljupca, preko komentara na društvenim mrežama. A posebno bi lijepo bilo dobiti nagradu, ovakvu nagradu publike koja se nosi doma i stoji u vitrini. Najviše na svijetu volim Split. I posebno sam sretan što se ova Cesarica prva dešava u dio Splitu. Tako da sam ovdje doma i jako uživam večeras. Posebna je ovo bila večer na splitskim prokurativama. Redali su se hitovi na jednoj od najljepših splitskih pozornica, a sve u publici probudili su svojim nastupom Damir Kedžo i Žaža. Zagrebački je bio, Porin je bio, pjesa bila Petijana broj 1 na zbirnoj ljestvici svih radijskih postaja u Hrvatskoj. Publika pjeva pjesmu s nama, ja mislim da mi ne možemo želiti ništa više, jer zbilja ima genijalnih pjesa večeras, uključujući i ovu koju ja zbilja volim. Tako da što god da se desi, ja sam sretan. Pa to, mislim, mi zapravo ne stavljamo nikakva očekivanja pred sebe. Jedina očekivanja koja imamo je to da otpjevamo najbolje što da možemo. Da glasite bukle i da smo dobro upjevani i da sve prođe kako treba. I to je to. A ovo sve kaj se dešava uz put je samo šlag na torti. Predivno, ljudi moji. Ajoj, ljubav. Jedva čekam nastupat dalje s njom. Jedva čekam poruke, jeste vas dvoje skupa. To je to, na šta nećemo odgovoriti. Probudile se također i neke stare ljubavi. Ljubavnica dugogodišnja. Bivša djevojka, sadašnja ljubavnica. Moj veliki fan, zahvaljujem ti. Tri puta si nazvala, vidio sam tvoj broj. Da. Ali moj broj je ovdje. Ali imaš bolju pjesmu imaš. Pa, ja to ne volim, znači... Bolja djevojka ili ljubavnica? Ne, pa mi smo dokaz da se ljudi, bivši partneri, divno slažu. Kako supruga i djeca? Dobro, kako tvoje? Dobro. Ja znam. Znaš da sam ti sad došla malo bliže živjeti, tako da te imam na oku. Ne znam to. E, vidit ćeš me. Ozbiljno? Da, od sutra. Ti si tamo gore, negdje. Budeš me vidio. Dođe se kupat. U žbunju. Dođe se kupat kod mene, ja sam novu. Bila je ovo zaista posebna prva Cesarica koja će ostati upisana u povijest hrvatske glazbene scene. Inače, utemeljitelj glazbene nagrade Cesarice Unison, Hrvatski glazbeni savez, a ime Cesarica dobila je po pjesmi koja je na prvom Porinu, održanom 1994. godine, osvojila čak 4 Porina, između ostalih i one u kategoriji hit godine. Igrači Joana Carrilla slavili su u posljednjem pripremnom ogledu pred početak sezone. Bijeli su slavili protiv momčadi Krškog rezultatom 2-0, a golove su u prvom poluvremenu postigli Ante Erceg i Nikola Vlašić. Bijeli se danas vraćaju u Split i za njih je 12 dana rada na slovenskom pohorju, tradicionalnoj bazi na kojoj su se Hajdukovci već naviknuli. Bile su to prve ljetne pripreme Joana Carrilla, koji nije svoje igrače gazio i maltretirao višesatnim treninzima. Bilo je tu i slobodnih dana, treniralo se jednom dnevno, a dojam je kako su Hajdukovci svježi. Hajdukovci su tako zaključili pripreme s 28 igrača u rosteru, od toga 3 vratara, pa je sigurno kako mjesta za sve neće biti. Jandre Kovačević i Pretajin će najvećim dijelom sezone participirati u utakmicama druge momčadi, a sve pozicije u momčadi su najmanje ruku duplirane.
Jučer je u prvom poluvremenu na teren istrčao stoperski par Bosančić-Karbonjeri, ali nema sumnje kako je Kareljevo prvi izbor dvojac Nižić-Lopez. Na bekovskim pozicijama su za sada Tudor i Memola, dok u veznom redu za sada betoniranu poziciju drže Radošević, Savas i Hamza. Udarni napadački tercet trebao bi biti Vlašić, Erceg, Futač, a svoju priliku će čekati Johanza, Pešić i Said. To je ono s čime raspolaže Joan Carillo u ovom trenutku, a jedina prava provjera forme bit će utakmica s Levskim u četvrtak, što znači da će 5 dana još nestrpljivo čekati navijači Hajduka da krene još jedna sezona od koje mnogo očekuju. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, bile su ovo vijesti Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nas obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi vremenska prognoza.